sve ljude i blagarne poznanika i prijatelja hrvatskog publika Darija Gordića, generala HVO-a gospodina Filipa Filipovića. Izvolite. Da neću o knjizi, nego o Dariju Gordiću. A o njemu pričati je malo teže. Uznik, osuđen pravomoćno i protiv toga se i ne smije govoriti. Znači, po njihovom krivje jer je ustao protiv jačih. Krivje jer su mu smjestili i aj, i intelligent service i ne znam ko se ne. Bio sam u Hagu 15 dana na obrani Kođa i Kordić i tužitelj Najs i sudac May su se trudili da izmene, da nađu nešto slabo što bi moglo tužiti, odnosno pred Kordićom. Trebao sam se doći pola dana, ja ostao 15 dana. Jer tamo sam bio, sve u mojim genima, u mojoj koži, u mom razmišljanju, u mom biću. Što god pitaju, daju mi svako, ja pričam. Oni traže zločina Kordića, ja pričam o zločinima koji se na nama dešavali iz dana u sad, iz sad, u sad. Na Zenitu smo uspjeli poslati 3 granate. 3, slovom i brojem 3. I to se našlo u optužnici. Na Vitezi, u Leninklavu je padalo na milione svakog sata. Ništa. Ili. Kaže, napadnut tuzlanski kovo i 8 mrtvi, ovo ono organizirali Kordić i Bašić. I daju mi neki film od 3 minuta. Ja mi da ima jedna scena frata Bozenje, koji je bio drugi, i on zaustavlja žene, a ne idu na kolu. A on je na njega bila malo, motika. I pita sudac, a šta, mislim da bi ovo. Časni sud. Ljudi gledaju, jer je u tom momentu kad je prozir komu je protjerano 25.000 Crnčana. I to više nisu ljudi, to je smrt živaca i emocija. I tada prolazi korona. Ne treba to niko reagirati. A ostalo mi je isto. Ja sam rastao kad su djeca i žene krstile se ljube ruku fratu. A sad ste vidjeli. To je stanje zločina koje se vršilo na nama tamo. No, kriv je i dobio je 25 godina. Prije 2 mjeseca u obazu pisali o mirovinom, o tenzijama, jer je ostalo bojoj kako je visoka. A to je čovjek koji je branio ratnog zločinca koji je dobio 25 godina. Dakle, nisu mi zaboravili 15 godina posle sudnje, nisu mi zaboravili da sam ja bio tamo. Hoću vam reći, vi ste u takvoj situaciji, mali, nezamijetni, i ako se ne borimo i ne izborimo za svoje, uzet će nam sve što imamo. I svjetske sile, a ali Bože i ovi koji su oko nas. Jer mi smo remetilački faktor u Bosnijacu. Lako bi oni to nadvoje nekako i lakše. Odjednom neki Hrvati i kako god smete, gdje god smete. I njih treba. Kordić je bio pokretač i na čelu Bosne bez posebne osobe. I neprikosnoveni autoritet, moralni, dakle, jedna vertikala koja je poticala, kudila, rabila. Ja sam bavio mojim pitanjima i mi se nismo u početku slagali. Ja sam bio pukovnik i znam došao i komunjara i da im znati kako je ti dana biti. I odjednom zapovjeda. Prihvatili me moji travničani, koji je novo travničani i vitežani, a do tada zapovjedao Paško, koji je
koji se nada procijenio čovjek, ne posebno da zapovjeda negdje, sad bio bolino, ono bi sad čekio. Sad oni neki koji su bilo vodiča kažu, ovom ti bi zapovjedao, man ne bi ja, a vi da tražite na kugli zemaljskoj ne možete naći spremnije grad. Završio gimnaziju, završio vojnu akademiju, završio višu vojnu akademiju u trupi 30 godina, to ne možeš tražiti. E, ali ima ono, ovo sam ono dobro. Dakle, u početku se nismo slagali, ne samo sa Kovodićom, nego sam volim na ljudima i je to da se nije ginu. A ja zapovjedam, insistiram, posjedni ovo brdo, ovo selo i zid, tri skuća i tako dalje. Jer najlazi naoružana, motivirana vojska, vojska. Naoružane grupe ljudi. Ali po kafićima, po ulicama, po selima, po gradovima, općinama. Takva je organizacija. A treba žepće braniti u magle ili čak u doboju, treba trani braniti u jajcu, treba usvati braniti u jajcu. I u tom smislu, dakle, moja nastojanja, dakle, to je bio prijevod. I kažem, isto se početku, ajde da kažem, plus toga generacijska radnika, ja sam protiv rata u 47. i oni su mogli sjeći. Međutim, ja zapovjedim smjena za jajce, 6 općina po 50 ljudi, odnosno 6. Uveće da ih povede, nema nikoga. Odnosno se sve šta si došli. Nema od mojih zapovjede ništa. Dario, sutradan smjena jača nego što je trebalo. Jer je Dario bio u stanju da to uradi, odradi. Osobno, osobna hrabrost. Znači, u jajca otići trebalo je 15 km ići pred srpske linije ići, koja je udaljena 200-300 metara. Sa 30 ili 50 vozila, čovjek pod vatrom i pol, a noć ide bez svijeta, a on nije svjetleći, svaki pet nije svjetleći, ali to se samo bjelasa. Tako ne proći. Ja sam otišao jednom, dalje je odmah otišao sljedeći put u jajce. Tamo je treba biti. Ali takvi je lini. To je nešto malo vago. Žalostno je da optuženi i u kraju srce ne mogu tamo progovoriti ni riječ. Znači, znate, to su sati, to su dani, to su tjedni, mjeseci, godine, samo sjedni i slušati kako ti pakuju, i pakuju, i pakuju, ti progovorite možda. Isto da mogu odvjetnici kad im se da riječ. Ali to je uništavajuće za osobu u kojoj se radi. Bio sam i nas u sudjenju ovoj našoj šestori. Moraju slušati. Međutim, Praljak ne slušao. Praljak, ali zato nikako učinu išli. Nije htio pisati, molim ti ne učinu. Ne ide, ali ne poštivaj u onoj mjeri koliko se produži. Hoću reći, pate li pate, jer su takav sistem napravo. Znači, tamo sunci imaju 50.000 dolara, mjesec na plaće na vijemski karti, troško i tako kaj gleda. I on donosi odluku, kriv je jer. Pa ne ima tamo ni jednog dokaza. Ima svjedočenja, jer Dario se nije bavio ovim stvarima, on se bavio strategijom, političkom strategijom, što je se prvo da bavio. Tako, ali su mu i ne zapovjedao vojsku. Ja sam svjedočio da on nije zapovjedao vojsku i nije zapovjedao, nije imao potrebu, to je bavio, to je zlikao i ljudi. Ali utjecati na razvoj situaciju, na strategiju, na događanje, to je nešto drugo. Nije zapovjedao. Nije zapovjedao ovoj brigadi. I što se tiče Haga, činjenica je da je bilo zločina. Slabost naša ovakvi kakvi smo mali, nemoćni, neiskusni, da to nismo procesirali ili da nismo shodili u regule. Jer
pokretu muslimani koja ništa ne moglo, bila je zemljica onda i rad, to tako, to nije ovo. Ja dao dva pilota i ne znam koga još da te izvučem jednog kakareća koji je ubio nekog od veterina njegovu. Nema, neće. Dva pilota i još nekoga. Jer taj nije u lovu, taj je u dakle, nismo procesuirali, nismo radili svi ono što smo trebali. Jesu bili to ti pravnici u ratu. Ja bi im omogućio tim u jednom slučaju, onaj Jurčević, bio je posle državni tužilac i federacija, mislim, dosta se u nekajem ovu tezu moraš suditi, jer je bio tu, a tu bio heroj naš. Kaže, jesi ti lud, svaku prst na obranaču, tri svetaka nema, preživljavanja. Kad ja ću to ti uvjeta, ti ću reći, kad se analizira sad, posle 20 godina i tako dalje, može se biti pametan, može biti ovako i tako, ali u vremenu o kome govorim i zbog koga je Gornić suđen i osuđen, nismo svi uradili sve što smo trebali, ali Gornić je radio sve što je trebao i mogao u uvjetima kojima je bio. Nije imao sto ruk, a imao je uticaj kao da ima 10.000. Kažu mi, jer ja nisam htio obilaz dužnike u pritvor, da je ostao čvrst kao osoba, to ima i ovdje, i više se, kako je po mjeri dao, jer ja od Gunom Brancu nisam uopće vidio da ima onim do vremena, osim kad smo na pokupima mrtvih, ovo je vezano za molke i tako dalje, osoba koja kad iziđe, ako mogu da ima tu negdje oko 50 godina, koja sebi svoje obitelji, ali i narodu, može dati puno, ukoliko bude prilike da to radi. Ne znam koliko sam vam predočio veličinu osobe koja je u ovoj knjizi, ali zahvalan sam autorima koji se potrudili da iz anonimnosti ili manjeg poznavanja iz grupu osobu, a bilo bi dobro da je na koji se posjećao.